Stanko Gašić iz Beketinaca drži se jednim od oštećenih poljoprivrednika pri podjeli državnog zemljišta na području općine Čepin. Ima obiteljsko poljoprivredno gospodarstvo s 85 goveda i licitirao je za 70, a dobio svega 5 hektara nove zemlje za obrađivanje. Zemlju nisam dobio, zemlju koju sam licitirao. Najveću cijenu koja se smije dati sam dao za nju, ali riskirati nisam smio. Projektnu dokumentaciju koja je tražena imam svu, pa čak i onu gdje je u konkurentnosti više kandidata. Ja je dobio nisam. Gašić kaže kako su zemlju dobili ljudi s manje stoke nego što on ima i manje zemlje, ali i oni koji u dvorištu nemaju ni motiku. Kako ja mogu biti rentabilan kad ja nemam gdje posijati hranu? Ja sam slamu kupovao, ja smjesu moram kupovati, kukuruz sav što je narasto. Gledajte, svako zrno i svaka vlas narasla na mojim parcelama završava na farmi, ali nedostatne količine. Ogorčenje seljaka dijeli i klub vijećnika HDSSB-a u općinskom vijeću Čepina. Ističu kako je načelnik općine imenovao članove povjerenstva za dodjelu zemlje bez znanja općinskog vijeća. Mi smo tada saznali da su to članovi koji su u biti u sukobu interesa, jer predsjednik i svi ostali članovi su međusobno sebi podijelili zemlju. Sebi, svojim članovima obitelji i svim ostalima članovima stranke kojima su oni pripadali. Dok su stvarni poljoprivrednici koji se bave poljoprivredom ostali zakinuti ovom prilikom. Mijač kaže i kako se prilikom javnog otvaranja ponuda nije točno utvrdilo tko su ponuditelji za pojedinu česticu i koji su iznos zakupnine ponudili. Nepravilnosti je bilo još i smatra kako je potrebno ispitati zakonitosti odluka o odabiru najpovoljnijeg ponuditelja. Dobili su zemlju, znači članovi HSS-a koji su u povjerenstvu, radi se oko 1000 i nešto još 6 hektara zemlje. Znači naši ti seljaci koji iz Martinaca, Beketinaca nisu dobili 400-500 hektara, treba ljudima više. Vijećnici smatraju kako natječaj treba poništiti i organizirati drugi krug kako bi zemlja došla u ruke onih koji od nje uistinu i žive.